Dragi majke i očevi, poštovani djeco i rodice, poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Poštovani dragi ratni invalidi Domovinskog rata, poštovana predsjednice Republike Hrvatske, vrhovna zapovjednice, Gospodina Mladena Markača.
gospodina Željka Sačića. Te svih pripadnika specijalne policije, također ste na čelu i sa prvim zapovjednikom Markom Lukićem, Jakovom Bukićem i ostalim zapovjednicima. Ali najveće pozdrave imate od svih pripadnika specijalne policije iz Republike Hrvatske, a isto tako od pripadnika specijalne policije iz Herceg Bosne. Sa njihovim predsjednikom, gospodinom Jurićem i mojim osobom. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo, a i velike emocije pozdraviti vas danas ovdje u prigodi obilježavanja 5. obljetnice oslobađanja naših časnih generala Mladena Markača i Ante Gotovine. Naše knjige, specijalna policija u Domovinskom ratu. Ponosan sam jer su pripadnici specijalne policije od prvog dana do okončanja svih ratnih operacija bili i ostali sinonim za hrabrost, odricanje, požrtvovnost, ali prije svega za neizmjernu ljubav prema domovini. Jer osim što su bili simbol otpora prema velikosrpskom agresoru, snage specijalne policije bili su iznimno organizirane i sposobne vojne postrojbe, spremne na najteže i na najzahtjevnijim ratištima. Postrojbe specijalne policije uživali su veliko povjerenje državnog vrha i prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. To povjerenje pripadnika specijalne policije. Danas ovdje, dragi prijatelji, ne želim isticati časni put pripadnika specijalne policije, nego ću reći samo jedno. Pripadnicima specijalne policije bila je čast i zadovoljstvo biti sa svojom braćom po oružju, biti sa pripadnicima gardijskih brigada, pričuvnih brigada, biti sa pripadnicima policije, sa pripadnicima HOS-a i zajedno s njima ostvarivati san lijepe naše. Bili smo prvi u ratu, isto tako nastavili smo biti prvi u miru. Nakon Domovinskog rata, kroz udrugu specijalne policije, vodili smo o našim prijateljima, o našim ljudima i svima onima kojima je bila potrebna pomoć. Nakon što je naš ratni zapovjednik, general pukovnik Mladen Markač, završio u Haškom pritvoru, pripadnici specijalne policije nastavili su svjedočiti istinu o obrambenom karakteru Domovinskog rata i pobijati nametnutu nam tezu kako je Republika Hrvatska nastala na zločinu. Nažalost, kao što i sami znate, zbog neupitne obrane istine, iskazivanje dovoljno, često smo ulazili u prijepore sa aktualnim politikama, koji su se lako, nažalost, odricali hrvatskih branitelja, a isto tako i naših generala. Za specijalnu policiju, kao i za sve hrvatske domoljube, 16. studenog 2012. godine bio je veliki dan. Dan kada je Međunarodno sudište potvrdilo da su postrojbe Hrvatske vojske, pa tako i postrojbe specijalne policije, vodile častan. Danima prije izricanja presude, molili smo i strepili za naše generale, za našu domovinu. Posebno se ovom prigodom zahvaljujem Katoličkoj crkvi, koja je prepoznala htjenje da kroz molitvu za naše generale budemo njima što bliže, a taj dan da naši suci pravično nam sude. Hrvatski branitelji zajedno sa hrvatskim narodom
u noći 15. studenog 2012. godine pokazali su ne samo veliko zajedništvo, nego veliku i vjeru u nemirnost naših ratnih zapovjednika, generala pukovnika Markača i generala pukovnika Ante Grozovića. Dragi prijatelji, uloga specijalne policije u Domovinskom ratu možda nije bila uvijek najbolje prezentirana. Pojedinci, možda ne namjerno, nisu ponekad isticali važnost i ulogu specijalne policije u Domovinskom ratu. Mi se ne ljutimo na nikoga, nemojte nas samo namjerno zaboraviti. Možda zato što smo uvijek možda bili između niti Hrvatska vojska, niti Hrvatska policija. Ali nažalost bili smo skloni i radost i jednoga i drugoga. Svi ovdje dobro znamo da svaki hrvatski branitelj, kada se okrenio lijevo i desno, ako je vidio pripadnike specijalne policije, da je možda taj dan lakše išao u borbenu akciju. Zato, dragi prijatelji, na još jedan veliki način pokazali smo zajedništvo sa našim prijateljima, sa našom braćom iz Bosne i Hercegovine. Ova monografija je dokaz toga. Zajedno smo kao braća isto napravili. U njoj se nalaze pripadnici specijalne policije Republike Hrvatske, ali i pripadnici specijalne policije Republike Hercegovine. I to je ono zajedništvo koje očekujemo od svih nas. Sigurno na ovoj knjizi nisu svi spomenuti. Možda smo nešto izostavili. To nije bilo sa zlom namjerom. Međutim, ono što nismo htjeli izostaviti i o čemu smo vodili najveću brigu, a to je briga o našim prijateljima koji smo sunčali sada. Njihova imena su u ovoj knjigi, njihova junačka djela su u ovoj knjigi, njihove fotografije su u ovoj knjigi, da vješto žive sa pripadnicima specijalne policije. Također, ovom knjigom i našim okupljanjem, i danas ste vidjeli u zajedničkoj molici u katedrali, gdje su bili naši iz policijske akademije, i zato i njima, i kadetima u vojnoj školi, želimo poslati jasnu poruku. Želimo da svoje buduće poslove časno i pošteno obavljaju, kao što su pripadnici Hrvatske vojske i policije zadaće obavljali u Domovinskom ratu. Također, ovdje želim poručiti Hrvatima i Hrvaticama u domovini i u svijetu, hrvatski specijalci bili su i ostali vjerni domovini i svog naroda. I konačno, danas u ovim teškim, možemo tako reći, vremenima, zajedništvo nam je potrebno više nego ikad. Posebno zajedništvo branitelja i naroda. Pozivam vas na zajedništvo, kako smo imali 90. Na zajedništvo koje Hrvatska i njen branitelj zaslužuju. Na zajedništvo koje smo pokazali u Domovinskom ratu i uvijek našim pobjedom. Na kraju, dopustite mi da završim riječima prvog hrvatskog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, izrečenim u srpnju 1955. godine, neposredno pred Oluju, a koje riječi najbolje oslikuju ulogu specijalne policije u Domovinskom ratu. Gospodin predsjednik tada je mudro rekao: kao što znate, počeo sam stvarati Hrvatsku vojsku iz redova Ministarstva unutarnjih poslova, a posebno i specijalne policije MUP-a Republike Hrvatske, koja je odigrala važnu ulogu u svim operacijama koje sam im do sada imao. Stoga, stavljati im u izvršenje takve zadaće u okviru zajedničkih operacija koje mogu izvršiti, a sve borbene zadaće mogu izvršiti i tekako dobro. Čak i u stanovitom smislu
i bolje nego neke druge jedinice. Dragi prijatelji, ove riječi dovoljno govore o specijalnoj bolnici. Hvala.